jedne nevjerojatne pranoći. Sićušni komet kapnu s najniže zvijezde Oriona i jurnu svemirom. Sjajni pojas na tren zadrhta, da bi već u sljedećem času spokojno blistao, kao da se dogodilo nešto sasvim nevažno. Ipak, u tami prostora, bilo je moguće pratiti putanju vatre koja brodila nebom, sve dok ne udari o površinu tada još bezimenog mora. Golemi val podiže se u sidrištu, pučina prodre u doline i okruži vrhunce. No najstrašniji bijaše oblak, što je sunuo u vis, veseleći se smrti malog Orionova sunca. Zagrmi glazba sfera, Orfejski vjetar siđe iz prostranstva i opet zasja Lovčeva zora. Gdje su jednom bile ravnice, sada je bilo more. Gdje su se isticale planine, plutali su otoci. A sred tog veličanstvenog arhipelaga ispružilo se tijelo nalik na kremeni bodež pradavnog kralja. Rodio se otok. Trajanje mu se odmah podijeli, a da toga otok nije bio ni svjestan, na dva posve različita svijeta, od kojih je život podmorja već od nastanka samo bilježio mijene plima i oseka, kretanje morskih struja i postupno naseljavanje čudnovatih bića, kao da ga se svijet iznad površine mora nimalo ne tiče. Jer tamo, na razvedenim obalama, nadvišenim golim vrhuncima, posutim stidljivim nagovještajima milja, nije bilo moguće činiti neke stvarnije usporedbe između nadmorja i podmorja. Od svega je, zbog toga, otoku bilo najteže izmjeriti vrijeme. Čak ni kad je kresove planktona zamijenilo blistavo riblje oko, ni kada je prvi parožak ratničkog mužjaka ostavio trag u tankom nanosu zemlje, u nama nepojmljivoj prasvijesti otoka još nije stvorena spoznaja o vlastitom trajanju. Znao je samo da više ne pripada zvijezđu. No, najbolnije je bilo osjećanje da ne može prihvatiti pojam kojim bi se vezao uz bića što su nastajala i nestajala, glatka i sluzava, oklopljena krljuštima, pernata i kosmata, razlistana i cvjetna, u zametku kojih od samog početka bijaše tkivo i plazma, sve dok prva krv ne ostavi masan crveni trag na gubici mesoždera. Vjetar je odnosio krikove strasti na more, kao da čuva osamljenost otoka. Utjehe samotnik nije nalazio ni u šutljivom podmorju, ma koliko je miran svijet Irkiza okrunjen koraljima, lelujavom travom na zlatnoj pržini koja se otrezla s puti otoka, više podsjećao na njegovo podrijetlo. Daleki plamen planeta nikada nije vidio rumenilo zubaca, ni vladarski oklop jastoga, ali za susjedne otoke bio je kralj. Nitko se u arhipelagu nije mogao podičiti izobiljem boja, mirisa i bića naseljenih na posljednjeg potomka genealogije Orionovih zvijezda. U sveopćoj osami besvijesti njegova bila najdostojanstvenija. Zato je i odsutnost vremena otoku nanosilo najveću bol.
Dogodi se tada da ruke neobičnog bića izbace iskru iz kremena u sudaru, a sramežljivi plamičak obliže mahovinu. Uskoro vatra obasija mrak špilje i bol iznenada stane jenjavati. Mi ne možemo mjeriti olakšanje otoka u trenutku kad je počelo njegovo trajanje. Moguće nam je samo predočiti iznenađenje gline pred oblikom posude osušene na suncu, zapanjenost divlje koze u stadu. Otok to nije mogao primijetiti, ali otok je usprkos svemu čeznuo, rekli bismo sasvim neosjetno. Do tada spokojnu površinu kamene ploče dotakne dlijeto. Varoi apo ladasinon kajton sin mahon da hopla. Ime je ostavilo trag u kamenu, no ime je ostavilo trag u vremenu. Bilje postade ružmarin, loza, maslina, korijen je nače kraljevski kremen. Varos, varija, kvara, hvar. Ako je prije bilo moguće trajati bez svijesti, sada je u neuhvatljivo kratkom protoku otok stao snivati vlastiti lik. Zidine grada pruže se podijeljenom polju. Znak križa otisne se na vrhu zvonika. Jezik pjesnika dodvori se lutnji. Pjesma zabrodi prema mrežavom moru i uvijek zazornom svijetu podmorja. Otok je konačno pronašao svijest o sebi. Bilo bi sve sasvim jednostavno da rađanje pojma nije dotaklo smrt. Ona je zapahnula otok onoga trena kad se okrunio imenom.
u jučerašnjem svijetu neprestanog rađanja. Hvar je upoznao prolaznost. Taj za njegove zvijezdane razmjere ograničen prostor doveo je konačno u sumnju i vječni poredak stvari. Je li on doista dijete zvijezda? Da nije možda i njegova vapnenačka put skrivena drevnim sigilom kamena, tek dijeli sveopće umiranje, poput bilja koje vene i opet procvjeta, poput bića istrunulog u crvenoj zemlji, konačno poput razdoblja koja su na njemu ostavila svoj trag i potom nestala, nalik na stada ovaca ili valove što dolaze i odlaze. Tek što se združio s pojmom, otok se vratio samoći. Na nesreću, dokada je sezalo pamćenje imena, Hvar se doticao njemu nerazumljivog nagona koji je vladao njegovim bićima, tjerao čokote da se podaju misteriji vina, kamen napjev od lijeta. Čak su i njegovi drevni gradovi, urešeni palačama i trgovima, podlegli zanosu. Samo je otok nedodirljiv i suveren izmicao zakonu Erosa. U samoću se opet uvukla praznina bez imena. Vrijeme više nije postojalo. Kraljevski bodež zario se u more zaborava. Kada se činilo da će posve zamrijeti čežnja otoka, ponovi se nevjerojatna noć. Od Plejada prema Orionu poleti sjeme zvijezda i okameni se, baš kao i Hvar na nekome neznanom planetu. Na samo njemu poznat način otok opazi stvaranje svoje zvijezdane družice. Iz najdubljih podzemnih pećina, tamo gdje se njegova put već združila s morem, izvi se prozračan oblik i zaplovi praznim prostorom. Cijeli otok zadrhta, no ne pomakne se ni val, ni kamen. Ulazeći k suncu, zapali se i odluta u potragu za kometom Plejada, kao mala vatrena kugla. A Hvar je i dalje ostao na svom mjestu, neprijeporni kralj Jadrana. Tek za osobito vedrih noći, kad čitavo nebo nalikuje na dijamantni sag, moguće je opaziti spajanje dvaju vatrenih tijela u neobuzdanom zagrljaju. To se otok i njegova družica umiljavaju Orionu i Plejadama.